Ispred njemačkog parlamenta uoči glasanja članovi opozicije su znali da vode izgubljenu bitku i da neće uspjeti podijeliti kršćansko-demokratsku uniju kancelarke Angele Merkel u vezi sa kvotom žena u upravnim odborima. CDU je ucijenila žene unutar stranke u zamjenu za prazna obećanja. To nije pošteno. Sada muškarci mogu biti sretni što će zadržati svoje fotelje. Merkel se suočila sa malom pobunom unutar svoje stranke u vezi sa prijedlogom opozicije. Više od 20 njenih parlamentaraca bilo je spremno glasati u korist prijedloga. Predložila im je nagodbu. Glasajte protiv prijedloga opozicije ove sedmice, a ja ću uvrstiti sličan prijedlog sa kvotama za žene u partijsku platformu uoči septembarskih izbora. Novi prijedlog bi podrazumijevao 30% žena u korporacijskim odborima do 2020. godine. Merkel je odnijela jučerašnju pobjedu, no iako je njena partija obećala da će uvesti kvote za žene, prvo trebaju pobijediti na narednim izborima i naći koalicijskog partnera. Oni koji su se zalagali za uvođenje kvota, razočarani su ishodom i nesigurnošću. Žene nisu u upravnim odborima zbog seksističke kulture u korporacijama. U poređenju sa sjeverno-europskim zemljama mi moramo dosta toga poboljšati. Jedina nada za opoziciju jeste da će uskoro pokrenuti novu debatu ispod staklenog stropa Bundestaga, u kojem bi se korporativna diskriminacija trebala razbiti jednom zauvijek. Emir Nuhanović, Al Jazeera.